Jadranski maestrali predstavljaju spot za pjesmu Prave riči ljubavi. Najbolji hrvatski tamburaši nostalgičnim koncertom rasprodali Lisinski. Kantautor Luka Balvan predstavio knjigu Možeš i ti, te istu imenu pjesmu i spot. Marko Križanović i tamburaški sastav Misija snimili spot za pjesmu Njeni svatovi. Kad me vrijeme jednom štufa, kada pitam sebe tad, zašto srce nije moglo na ričima snage da. Rastao mi jedan cvitak na tom škoju ljubavi, zvao me lipotom svojom da ga nježno poljubim. Nisam znao da ću jednom žaliti, što ti nisam znao reći prave riči ljubavi. Nisam znao da ću jednom žaliti, ostale su spomene na te dane nježnosti. Sam još u sebi čuvam ono što je ostalo od nas. Kad me vrijeme jednom štufa, kada pitam sebe tad, zašto ljubav nije mogla biti opet tu za nas. Nisam znao da ću jednom žaliti, što ti nisam znao reći prave riči ljubavi. Nisam znao da ću jednom žaliti, ostale su spomene na te dane nježnosti. Nisam znao da ću jednom žaliti, što ti nisam znao reći prave riči ljubavi. Nisam znao da ću jednom žaliti, ostale su spomene na te dane nježnosti. Najbolji hrvatski tamburaši vratili su se u Lisinski, a interes je i ovoga puta bio toliko velik da je publika sjedila i na pozornici. Koncert nazvan Nostalgija ime nosi po njihovom albumu iz 2007. godine i upravo su s Nostalgijom otvorili koncert. Zapravo kada razmislim malo bolje, sve naše pjesme su zapravo većina pjesam protkana tim nekim osjećajem nostalgije prema zavičaju, prema mladosti, prema svim lijepim stvarima. Prošla godina bila je u znaku 35. obljetnice profesionalnog djelovanja. Koliko je prošlo od objave albuma Nek zvone tambure. No u svojoj biografiji imaju zapisan i takozvani nulti album iz 83. što ih čini jednim od najdugovječnijih tamburaških sastava koji danas mogu rasprodati Lisinski. Učuvati grupu na okupu je dosta teško, ni mi nismo mogli to u punom smislu, a međutim nekakva jezgra nas kao sastava je se sačuvala od samih početaka. Mi zapravo smo četvorica rođeni u istom selu, Štitaru u Slavoniji, i možda je to neka poveznica koja nas zapravo drži na okupu,
Ali ja bih rekao da zapravo kad prođe nekakve ono, posljedice krize, kad ljudi prođe sve one porođane muka, ajmo to reći, i kad uđu u posao ozbiljno, onda nam zapravo drži ta nekakva životna nužda, mogao bi tako reći. Klasičnu glazbu na tamburama svirali su još početkom 90-ih, čemu svjedoči album Klasika. Bili su među prvima koji su krenuli izvoditi novoskladanu hrvatsku tamburašku glazbu, a pjesme su im u međuvremenu postale tamburaški standardi. Ono što ste rekli, mogao bih izdvojiti kao jednu važnu zapravo odrednicu našeg glazbenog puta, je zapravo nastojanje u snimanju novih pjesama, novih narodnih pjesama skladanih, jer mislim da samo tako se glazba može razvijati i napredovati. Nekako hrvatska glazba je, rekao bih, dugi niz godina bila zatomljena i svedena u neke uske okvire. Tu i tamo je poneko solista snimio tradicijske pjesme, pa po, ne znam, menti put jedno te isto. To jednostavno ljudima, grubo je dosadilo, nema nekih novih iznenađenja. Pokazalo se u glazbenom svijetu da ljudi očekuju nove pjesme. Na koncertu im se pridružio dugogodišnji suradnik i autor brojnih njihovih hitova, Mario Vestić. Večera sam pozvan kao gost i sa njima ću izvest dvije pjesme i mogu vam reći da je na neki način to bio ostvarenje mog nekakvog dječačkog sna. Nešto što nisam mislio da će se ikad dogoditi na ovaj način. U biti me zanimaju moji osjećaji kad sve to prođe, kako ću sjest na onu kavu i šta ću misliti o tome. Znači, još jedan san je ostvaren i ima li još šta? Koncert je održan uoči i u ozračju Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Njihove su pjesme odzvanjale prvim crtama bojišnice za vrijeme Domovinskog rata i hrabrile hrvatske branitelje. Da to slikovito kažem, ako vam, ne znam, negdje u rovu na ratištu nedostaje 10 granata, ajde recimo da je njihova pjesma bila 20 granata koja nam je dolazila negdje u rovu. Da, mi nismo nekako ciljano to napravili, to se jednostavno dogodilo prije 10 i više godina kad smo odlučili raditi prvi koncert. U jeseni, u 11. mjesecu, svi osjećamo tu jednu tugu za sve što se događalo i jednostavno ne možete bilo što raditi u vremenu, pogotovo u javnom nastupanju i poslu, da se ne sjetite tih dana i da na neki način ne date počast ljudima koji su se u tom vremenu izborili za državu i onim i pijetet ljudima koji su poklonili svoje živote svima nama za ove slobodne dane. Početkom 2024. točnije 13. siječnja, najbolji hrvatski tamburaši po prvi će puta nastupiti u Areni Zagreb u sklopu koncerta Domu mom, posvećenog domovini i domoljublju. To je naš prvi nastup u Areni kad nismo Areni svirali. Ovo će biti jedan veliki skup glazbenika koji su se kroz svoj rad pokazali kao ljudi koji žele izvoditi domoljubne pjesme. I to ćemo svi skupa pokazati tu večer 13.1. u Areni. Nadam se jako lijepom koncertu. Dugo vremena nismo svi zajedno pjevali naše domoljubne pjesme. Kantautor Luka Balvan predstavio je knjigu Možeš i ti, te istoimenu pjesmu i spot. Iako je po struci novinar i stručnjak za odnose s javnošću, poznat je kao izvođač duhovne glazbe. Ljubav prema duhovnoj glazbi je počela negdje krajem srednje škole, kada sam bio na jednom seminaru duhovne glazbe u Zagrebu i onda sam otkrio da je i duhovna pjesma i duhovna glazba ima jednu svoju jaku poruku koja se može prenijeti svim slušateljicama i slušateljima, ne samo pisana riječ. Moja struka je svakako, kako ste rekli, novinarska i odnosi s javnošću. Doktorirao sam komunikologiju i bavim se komunikacijama dugo godina i uvijek mi je bila ta važna komunikacija. A duhovna glazba mi ide na jednu višu razinu. Autor ističe važnost svakodnevnog rada na sebi i smatra kako su ova knjiga i pjesma poticaj čitateljima i slušateljima da izađu iz zone komfora i da naprave iskorak u pozitivnom smjeru. Mislim da i ta pjesma i spot bit će evo jedna poruka velika gledateljicama i gledateljima da se mogu snovi ostvariti ako imate podršku od uže okoline oko sebe, u obitelji ili na radnom mjestu, pa čak i ako nemate podršku od onih svojih najbližih, tu postoji jedna nadnaravna
prisutnost, ja kažem jedna Božja prisutnost, gdje možete uz Božju pomoć učiniti. Jednom prilikom Isus rekao, ljudima je nemoguće, ali Bogu je sve moguće. Ja sam prvo oduševljena samom knjigom, kako knjiga izgleda, jako odmah se vidi da je nešto dobro i kvalitetno. A sad kad sam još čula i ove uvodne riječi i komentare od profesora i od samoga autora Luke, stvarno je inspirativna. Knjigu su predstavili glavni recenzenti, profesor Božo Skoko i profesor emeritus Miro Jakovljević, koji s autorom veže dugogodišnje prijateljstvo. I moje poznanstvo s Lukom je krenulo tamo na temelju da sam ja volio slušati predavanja na radiju pokojnog profesora Ivančića i onda čujem pjesmu Ne boj se, ja sam s tobom, dakle. I poželim da upoznam, dakle, tog gospodina koji tako krasno pjeva. Pogotovo sam jako ponosan za knjigu što su mi recenzenti, glavni dva recenzenta, profesor psihijatar Miro Jakovljević, profesor emeritus, najcitiraniji psihijatar u Hrvatskoj, od profesora te struke koji je vrhunski recenziju napisao i sa stručne medicinske strane, a drugi recenzent mi je profesor Božo Skoko koji je veliki stručnjak za imidž i branding u Republici Hrvatskoj, koji je napisao puno knjiga o svemu tome, tako da su njih dvojica kao recenzenti odličnu recenziju napisali prema čitateljima. Baš to da idu svatovi, ovim putem gdje smo išli mi, tako je baš moralo da se uda moje malo. Idu njeni svatovi, makni se, luda glavo, a i vranci neki nemirni, baš i njima nije pravo. Nogi su je došli prositi, samo meni nisu dali. Lako može pući, tamburaši, ajte za mnom, bolje da se krene kući. Mnogi su je došli prositi, samo meni nisu. Samo meni nisu
srce pali, ja nisam naš i mnogo i moj, ali oj moje srce pali.